Prema riječima aktuelnog predsjednika Skupštine grada Bijeljina Slaviše Markovića, najvažnije teme o kojima će odbornici raspravljati na 37. sjednici Skupštine su rebalans budžeta za 2020. godinu i izvještaj o izvršenju budžeta za prošlu godinu. Znači, sada radimo rebalans budžeta i u pitanju su određene kapitalne investicije, s obzirom da smo dobili određene saglasnosti od Ministarstva financija kada je u pitanju odluke na kreditna zaduženja. Samim tim sa ovim rebalansom uvrstit ćemo navedena sredstva, odnosno kreditna, u redovan budžet za 2020. godinu i jednim dijelom će, mogli bi reći, biti odblokirana sredstva i moći se raditi određeni projekti koji su bili planirani kapitalnim investicijama u 2020. godinu. Ipak jedna od svakako najzanimljivijih tačaka za javnost biće smjena određenih čelnika. Prema ranijim najavama na ovoj sjednici trebalo bi da dođe do promjene skupštinske većine, ali i smjene predsjednika skupštine i zamjenika gradonačelnika. Narodni poslanik SNSD-a i predsjednik ove stranke u Bijeljini Nedeljko Ćorić potvrdio je da ova stranka postaje dio nove skupštinske većine, rekavši da su smjene izvjesne. Zasigurno da će zbog toga i doći do promjene dnevnog reda na samoj sjednici Skupštine grada Bijeljina i da će druga tačka dnevnog reda biti smjena predsjednika Skupštine. Dakle, imat ćemo novog predsjednika Skupštine koji će voditi tu sjednicu Skupštine do kraja. Da li će doći do izmjene dnevnog reda u smislu dopune nekih određenih tačaka, to ćemo se usaglasiti u narednih nekoliko dana. Marković, koji bi prema sporazumu SNSD-a i SDS-a Semberi je trebao da bude smijenjen sa ove funkcije, kaže da neće praviti probleme u vezi sa tim. On navodi da će klub odbornika PDP-a uvijek podržavati odluke koje su od značaja za Semberiju, ali da neće biti dio nove skupštinske većine. Ja očekujem, kao što sam rekao iz medija, da će doći do promjene skupštinske većine, znači to je sve ono što smo dobili još nezvanično, znači ja još nikakvu novu formiranu skupštinsku većinu nisam vidio, to ćete vjerojatno pitati kolege iz SNSD-a i gradonačelnika, znači pretpostavljam da oni imaju neki plan kad je u pitanju održavanja ove sjednice i formiranja skupštinske većine i kako će ta sjednica na kraju krajeva teći. Ja što sam mogao, odnosno što je u nadležnosti predsjednika Skupštine grada, znači ni jednog momenta nisam opstruisao bilo šta kad je u pitanju održavanja ove sjednice, znači čim su oni skupili potpise za održavanje ove sjednice, ja sam odmah drugi dan zakazao sjednicu. Iz SNSD-a sa druge strane najavljuju reviziju poslovanja lokalnih preduzeća i ustanova. Tražiti najbolje kadrove, najbolja rješenja. Već danas sam sa gradonačelnikom dogovorio da ćemo aktivno od naredne sedmice krenuti u implementaciju sporazuma, to je prenos AD grada na lokalni nivou, gdje nam se otvara jedna nova perspektiva da možemo da uradimo neke stvari koje do sada nisu mogle da se urade na lokalnom nivou. Također ćemo raditi na tome da dio kredita AD vodovod i kanalizacija prenesemo na Republiku i da tu omogućimo i otvorimo jedan novi prostor za smanjenje cijene vode. Ćorić najavljuje da će novi tim imati kapacitet da realizuje nekoliko značajnih projekata za grad i stanovnike Bijeljine. Novu skupštinsku većinu činit će sve stranke osim SDS-a i PDP-a. Sjednica Skupštine grada Bijeljina biće održana u Centru za kulturu Semberije.